će nam se priključiti. Imamo jedan važan sastanak. U prvom članku Hrvatskog ustava je zapisano kako narod posredstvom izabranih zastupnika ostvaruje vlast u svojoj državi. Jučer je predsjednik Vlade Andrej Plenković tu odredbu eksplicitno prekršio, te nam moli konkretnu i egzaktnu konstataciju da Hrvatska nije naplatila ni kune kaznenog poreza, a koje je trebala naplatiti zbog razotkrivanja u cijelom svijetu tajnih računa u poreznim oazama. On me izvrijeđao, te nije htio u Hrvatskom saboru odgovoriti na moje pitanje, dakle na zastupničko pitanje, što je dužan učiniti. Nadalje, porezni USKOK je na temelju važećih zakona dužan utvrđivati razmjere prihoda i imovine, ali to ne čini. Isto tako, tijela državne vlasti, porezna uprava, DORH te ostale institucije su dužne putem međunarodne pravne pomoći utvrditi jesu li, na primjer, u LGT banci iz Lihtenštajnskog Vaduza pronađeni i računi hrvatskih državljana. Sve ove mjere bi se poduzimale kada bi hrvatske institucije funkcionirale. Kao što znamo, one ne funkcioniraju jer to političko, medijsko, pravosudna struktura ne dopušta. Jer da institucije rade svoj posao, onda bi se to vidjelo i na prihodima proračuna. Jer kako bi jedan Milan Bandić opravdao svoju imovinu? Prihodi ljudi koji su cijeli život radili u javnom sustavu vrlo se jednostavno mogu utvrditi. Da su Plenković i Marić nervozni na ovakva pitanja potpuno mi je jasno, jer kao što se šišmiš boji svjetla, tako se njih dvojica očito boje transparentnosti. A dokle seže njihovo netransparentno djelovanje, vidjeli smo i na najavi tužbe protiv mene od strane vlasnika vjetroparka Krš-Pađene. Prijetnje vlasnika vjetroparka Krš-Pađene za mene su prijetnje i Plenkovića i Marića. I ovo moram reći, njihov pokušaj da me ušutkaju. Ovdje moramo konstatirati da je taj gospodin svojevrstan poslovni partner ministra financija Marića te premijera Plenkovića. Naime, Plenković i Marić su ovakvom poduzetniku koji bježeći pred zakonom iskazuje nepoštovanje prema hrvatskoj državi, te koji sad i prijeti saborskim zastupnicima, isplatili 600 milijuna kuna od Hrvatske banke HBOR. Nadalje, Plenković i Marić su odbili dati ugovore Hrvatskom saboru na uvid, s tim da je vlada u svom odgovoru priznala protuzakonitosti. Egzaktno su naveli kako je na dan sklapanja ugovora o povlaštenoj cijeni taj gospodin imao građevinsku dozvolu za vjetropark od 110 MW, a ugovor o povlaštenoj cijeni je sklopljen za vjetropark od 142 MW. Ovdje je kriminal dokumentiran i od strane vlade, ali ta vlada odbija zaštititi Hrvate od štete od 2 milijarde i 200 milijuna kuna i odbija raskinuti ugovor s tim izvjesnim gospodinom. Dame i gospodo, dosad su se afere koje su se u Hrvatskoj pojavljivale zaboravljale nakon nekoliko novinskih članaka. I zato imamo ovoliku razinu korupcije, ovako visoke poreze i opće društveno nezadovoljstvo. Moje shvaćanje demokratske odgovornosti, na kojemu ću uporno i u ovom slučaju inzistirati, je sljedeće. Da se afere ne razrješavaju novinskim člancima, već utvrđivanjem činjenica i privođenjem pravdi onih koji su se ogriješili o zakon i naravno obeštećenjem onih kojima je nanesena financijska šteta, a to su u ovom slučaju hrvatski porezni obveznici. Konačno, ovaj ću slučaj uskoro poslati i institucijama Europske unije. Vrijeme je da se uporno i beskompromisno počnemo boriti za vladavinu prava u Hrvatskoj, zato neću posustati dok se ovaj kriminal do kraja ne rasvijetli.